Polako prolazi još jedan školski dan učenicima osnovne škole Dubravca u Vitezu. Sada već pri kraju, ova školska godina, nadamo se da im je bila uspješna, sa puno stečenog znanja i petica, ali i smijeha i druženja koje nigdje ljepše i ne može biti. Školski dani ostaju u vječitoj uspomeni, a da im budu još ljepši, svoj doprinos dala i kompanija FIS, donirajući potreban namještaj, školske stolove i stolice za 4 učionice. Kao i druge, i ovo će biti svrsishodna donacija, a riječi zahvali FIS-u uputila je ravnateljica osnovne škole Dubravica, Olga Krezić. Nekako se poklopilo ove godine, škola proslavlja 95. rođendan. Imamo tu još uvijek, znači, učionica gdje namještaj datira iz daleke 78. godine, tako da kad sam dobila poziv iz FIS-a, vjerujte, ne možete ni zamisliti koliku sreću sam ja kao ravnatelj škole osjetila, tako isto i naši učenici. Dakle, uspjeli smo s vašom donacijom 4 učionice da opremimo. Tu je stvarno, nemam riječi kako da se zahvalim. Svaka vam čast. I to nije prva donacija od FIS-a. Evo, mi smo prije 2 godine dobili klavir, jer imamo jako puno djece koja pohađaju glazbenu školu, tako da vrlo često priučimo i koncerte i književne večeri u našoj prelipom aktivitetu. Vrijednom donacijom osnovnoj školi Dubravica kompanija FIS nastavlja sa pružanjem podrške lokalnoj zajednici u svim segmentima života. A u novim školskim klupama najstarije viteške škole sigurno će ostati mnoge školske tajne, priče i ponešto ispisano kao svjedočanstvo đačkog doba učenika koji su ih koristili.